So as you noticed, we, predsjedavajući sudac, kao što vidite, sutkinja Prost nije sa nama, prisustvuje drugim službenim poslovima i neće biti ostatak dana danas i sutra vratit će se u srijedu kad radimo poslijepodne, a ne prijepodne. Što znači da sada zasjedamo u skladu s pravilom 15 bis. Gospodine Mik, vi i dalje ne želite unakrsno ispitivati ovog svjedoka? Odgovor, tako je, časni sude. Sudac gospođo Nikolić ili gospodine Burgon? Obrana, časni sude, imat ću vrlo kratko unakrsno ispitivanje. Sudac, izvolite. Obrana, dobar dan gospodine Krajišnik. Dobar dan. My name is... Zovem se Stefan Burgon. I ovdje sam advokat Drage Nikolića. My cross-examination will be rather... Moje unakrsno ispitivanje bit će dosta kratko, imam tek nekoliko pitanja za vas. Prvo ovako. Na osnovu odgovora koje ste dali mom kolegi gospodinu Živanoviću, meni se čini da su vlada i Skupština Republike Srpske učinili sve što se moglo učiniti da bi se izbjegao rat u Bosni. Da li biste se s time složili? To je moja ocjena da ste u pravu. And my second question, Mr. Krajišnik. Moje drugo pitanje je sljedeće. Ako gledamo vašu osobnu ulogu kao predsjednika Skupštine Republike Srpske tokom rata u Bosni. Govorim sada o periodu od 1992. do 1996. Recite mi, molim vas, da li imate neka saznanja, i ako imate, kakva saznanja imate, o postojanju zvanične politike u vladi Republike Srpske i u Skupštini Republike Srpske da se otarasite muslimanskog, odnosno hrvatskog stanovništva koje živi u Bosni? Ne, takav plan nije postojao. Thank you very much, Mr. Hvala, nemam više pitanja. Thank you, Mr. Sudac, hvala gospodine Burgova. Gospodin Lazarević? Mikrofon nije uključen. As we already indicated, we will have... Kao što sam već rekao, mi nećemo unakrsno ispitivati gospodina Krajišnika. Sudac, u redu, htio sam da to potvrdite. Gospođo Favo? Très brièvement, monsieur le président. Biću vrlo kratka. Sudac, izvolite. Obrana. Gospodine Krajišnik, vi ste na strani 47 zapisnika rekli da možete objasniti zašto je odluka da se objave strateški ciljevi trebala biti donesena tek 25. novembra 1993. Možete li, molim vas, sada objasniti zašto je donesena ta odluka zapravo godinu i pol dana nakon sastanka Skupštine iz 1992. godine? Ja bih vas zamolio da vi pročitate šta sam ja rekao. Bojim se da je prevod pogrešan. Ja nisam rekao da je tada donesena odluka, nego da je, zašto je objavljena. Da se žije efektivno den problem de interpretacija. Da vjerojatno je posrijedi prijevod. Jer upravo je to pitanje koje sam vam ja htjela postaviti, upravo to. Objasnite nam, molim vas, zašto je odluka da se objave ciljevi donesena tek godine 93. Opet ne bih htio da vas ispravljam, ali pokušat ću da odgovorim ono što vjerovatno vas interesuje. Ja sam rekao, mogu da objasnim tok sve vezano ono što sam u svom istraživanju u žalbenom postupku i od petka do danas utvrdio na osnovu dokumenata zašto je došlo do greške da se objavi ova odluka o 6 strateških ciljeva.
Ako vas to zadovoljava, ja to mogu objasniti. Da, molim vas da nam to ukratko kažete. Zašto je to objavljeno tek u novembru 1993. Prvo, moj odgovor. Ja dok nisam došao u kontakt sa ovim dokumentima, nisam se mogao sjetiti zbog čega je objavljeno. Ovo što sad budem rekao tiče se dokumenata koje sam u žalbenom postupku svom našao i dokumenata koje sam našao sad u subotu poslije razgovora sa gospodinom Živanovićem. Prvo, 9. juna 1992. godine na sjednici konsultativnog karaktera donesena je odluka koja glasi ovako: da se objave strateški ciljevi i mapa Srpske Republike Bosne i Hercegovine i da se upute međunarodnoj zajednici. To je pretposljednja tačka u zapisniku proširenog sastanka predsjedništva. To možete lako naći, a imam taj zapisnik od sebe ovdje. Poslije toga je napravljena jedan akt, to je zaključci, u kome je tačno citirano šta je gospodin Karadžić rekao na sjednici 12. maja 1992. godine. I to se razlikuje od onoga što je u odluci kasnije objavljeno. To je znači tekst, ja imam i taj tekst. I taj tekst sam ja potpisao. Poslije toga, vjerovatno, ovo sad nagađam, pošto nije bilo jasno da li je odluka da se to objavi u službenom glasniku ili da se objavi javnosti, neko je te zaključke prepravio rukom i imam to kod sebe ovdje. To sam doznao sada u subotu, našao. Mogu da objasnim i zašto sam sad našao, a ne prije. I tu je prepravljena ti zaključci u formu odluke kakva je bila objavljena 25. novembra 1993. godine. Otkucana je odluka, ali je kasnije, opet nagađam, vidjelo se da nije bila odluka na tome konsultativnom sastanku da se objavi u službenom glasniku, nego da se upozna javnost, jer da je bila odluka da se objavi odluka o strateškim ciljevima, ne može se objaviti mapa. Znači, bio je cilj, pretpostavljam, da se objavi javnosti i da se pošalje međunarodnoj zajednici. I tada, pošto se utvrdilo da ta odluka ne treba da se objavljuje službenom glasniku, a jedna digresija, u službenom glasniku se objavljuju odluke, naredbe i određena obligatorna akta. Ne objavljuju se zaključci. To može biti samo izuzetno nešto. I ta odluka nije objavljena u službenom glasniku. Dolazi 93. godina. Ona je bila napisana, a u arhivi je u papirima. 93. godine u oktobru mjesecu, 93. godine, pravi se izvještaj o četverogodišnjem radu Skupštine Srpskog naroda, zapravo Republike Srpske. Tada je došao novi pravnik u mom kabinetu i on je inventarisao sve što se dešavalo i radilo u toku tog proteklog perioda i vjerovatno je naišao na tu odluku i napravio je zabilješku gdje piše: odluka nigdje nije evidentirana ni potpisana u dokumentaciji Republike Srpske. I tada, ja ne znam kako, ja sam potpisao, vjerovatno da sam potpisao, jer je moj potpis na odluci, i odluka je otišla na objavljivanje i objašnjeno da je to te strateške ciljeve u tom izvještaju koji je u oktobru mjesecu 1993. godine donesen,
tada je objašnjeno da je Skupština 12. maja je donijela ili kaže raspravljala o strateškim ciljama. Svi ti akti ovdje postoje, svi dokumenti, ako vas interesuje, ja mogu dati ovdje i na uvid i ostalo. Zašto nisam to dao gospodinu Živanoviću? Nisam znao za ove prepravke, niti da je to zaključci doneseni, kad sam ja svjedočio. Nisam znao ni kad je bio žalbeni postupak. Moji istražitelji su mi dali dosta dokumenata i odluka je bila kopirana u 10 primjeraka, ili ne znam koliko više, a u prilogu je bio i ovaj stenogram sa Skupštine. Između njih je bila ova dva akta, to je ovi zaključci i prepravljeni ovi zaključci koji su formulisali odluku. Ovo je što sam ja dobio saznanja i povezao lanac i karike koje su meni nedostajale, zašto je objavljena 93. a ne 92. godine. I da kažem još nešto. Ta odluka je 92. godine, 20. juna, protokolisana. Svaki se akt prvo protokoliše pa potpiše. Znači ona je protokolisana i na njoj stoji protokol iz 92. godine. Sva su akta napisana po 12. majem, a ona je protokolisana 20. juni. Znači, iza ove sjednice je predsjedništvo. E to je istina koju ja želim da pomognem vijeću i svima vama i mogu da dam ova dokumenta jer bi mi bilo stalo da se do istine dođe kako je i zašto nešto urađeno. Normalno, rekao sam ovo je sve na osnovu dokumenata, a moje saznanje je ono što sam ja svjedočio malo prije. Je vous remercie beaucoup, j'ai pas d'autres questions. Hvala vam lijepo, nemam drugih pitanja. Sudac, hvala. Gospodine Krgović? Ja neću unakrsno ispitivati ovog svjedoka. I haven't seen the transcript as yet. Nisam siguran da li je to ušlo u transkript. All right. Dobro, u redu. Hvala. Gospodine Haynes, odgovor, hvala ne. Sudac, gospodine Nichols. Gospodin Živanović je procijenio 9 sati za glavno ispitivanje ovog svjedoka. Ali imam tu još jedan dokument gdje piše 6 sati. Što vi mislite, koliko će vama trebati vremena za unakrsno ispitivanje? Odgovor, časni sude, ja predviđam da ću trajati do sutra. Moram još danas na večer proći kroz transkript, ali mislim da ću to uspjeti u izvjesnoj mjeri skratiti, ali sigurno par sati. Tu su sada iskrsle neke nove informacije koje, iskreno govoreći, baš sasvim i ne razumijem. Sudac, kad kažete par sati, što točno mislite? Odgovor, pa vjerojatno manje nego moja prvotna procjena, vjerojatno 2 sjednice. Sudac, dobro, ali da li mislite da će vam trebati cijeli sutrašnji radni dan? Odgovor, ne. Sudac, dobro, to znači da vaš sljedeći svjedok, gospodin Živanović, mora biti na raspolaganju. A to pak znači da će se vaši drugi kolege sada ustati i reći da još nisu spremni. Gospođa Favo, nažalost, časni sude, ovo je vrlo važan svjedok za obranu. Stigao je tek jutros, treba obaviti prethodni razgovor, tako da ako počnemo sutra, mi nećemo moći razgovarati s tim svjedokom prije nego što on počne. Mislim da isto vrijedi i za druge kolege u obrani. To nas sada stavlja u jednu nemoguću situaciju, zato jer još uvijek nismo dobili ni popis dokumenata. Sudac, govorite, pretpostavljam, o Laziću. Vaš sljedeći svjedok je Milenko Lazić? Odgovor, da. Sudac, dobro, u čemu je tu onda problem, gospođo Favo?
Obrana. Mislim da imamo problem sa prijevodom. To je zajednički svjedok obrane Beare, Popovića i Miletića. Što znači, obrana Popovića imat će priliku danas obaviti prethodni razgovor s tim svjedokom, ali obrane Beare i Miletića neće imati tu mogućnost. Sudac, da, ali ne možemo tako raditi. Upravo zato sam na konferenciji prije dokaznog postupka obrana rekao i ponovio to ne znam koliko puta, da se morate organizirati. Ne smijemo gubiti vrijeme. Sutra počinjemo sa Lazićem, a vi ćete nam, gospodine Živanović, onda prije morati reći da li i dalje namjeravate potrošiti 17,5 sati, kako ste indicirali, ili ćete to onda na kraju skresati kao i danas s 9 sati na 1 sat. Odgovor. 17,5 sati je vrijeme za moje ispitivanje, ispitivanje mojih kolega i unakrsno ispitivanje. Sudac, aha, to znači za sve dobro. Sutra počinjemo sa Lazićem i onda ćemo se pokušati organizirati na takav način da ako vi trebate ići zadnji, onda u redu, a na isti način možemo to napraviti i sa Bearinom odbranom. Ali sutra počinjemo sa Lazićem, gospođa Favo. Časni sude, da li bismo mogli na trenutak preći na privatnu sjednicu? Sudac, molim privatnu sjednicu. Na javnoj sjednici. A to isto tako znači, dame i gospodo, da moram još jednom ponoviti da se moramo, ili zapravo vi se morate, bolje organizirati. Mi imamo naše vlastite probleme sa takvim situacijama. Kad se nešto tako dogodi, onda moramo dogovoriti neke stvari sa našim osobljem. Eto, stvari jednostavno padaju iz nebuha i mi moramo onda reagirati na odgovarajući način. Dakle, moglo bi se dogoditi da onaj ko bude ispitivao Lazića sebe nađe u situaciji da tog svjedoka mora unakrsno ispitivati ranije nego što je bilo predviđeno. A to mene pak dovodi do još jednog problema. Mi smo na papiru smatrali da će cijeli ovaj tjedan i dobar dio sljedećeg tjedna biti posvećen Krajišniku i Laziću. Možda će stvari ispasti drugačije. Nemojte nas dovesti u situaciju, gospodine Živanović, da negdje pri kraju ovog tjedna ispadne da nema svjedoka prisutnih ovdje u Hagu koji su spremni da počnu svjedočiti. Odgovor. Časni sude, učinit ćemo sve što možemo kako bi sljedeće svjedoke doveli što je moguće ranije. Sudac, dobro. Jer inače, ja vam isto tako mogu zajamčiti punu suradnju raspravnog vijeća, ali nemojte nas dovesti u nemogući položaj. Jer i mi imamo naše dužnosti i odgovornosti. Izvolite, gospodine Nikolos, možete početi. Optužba, ja bih samo želio reći vrlo kratko, kao što shvaćate to, i za nas stvara probleme u našem radu. Tako da ja molim da ukoliko bude promjena, da nas se o tome obavijesti što je moguće ranije. Ukoliko, recimo, ponovo dođe do toga da se glavno ispitivanje skrati za 75%. Sudac, bilo bi to od pomoći ne samo vama, nego i drugim timovima obrane, a isto tako i raspravnom vijeću. I našem osoblju. Jer mi obično zadužimo jednog člana našeg osoblja da nas izvijesti o svakom svjedoku koji treba doći svjedočiti. Izvolite, gospodine Nichols. Optužba. Gospodine, gospodin Burgon je počeo govoriti nakratko o vašoj ulozi u vrijeme dok ste bili predsjednik Skupštine Republike Srpske. Sjećate se toga? Sjećam.
And he asked you, I don't have it on. Nemam sada to ovdje na ekranu, ali on je vas zamolio da vi potvrdite da nikada nije bila namjera da se druge nacionalnosti istjeraju iz Bosne i Hercegovine, zar ne? Da. All right, well, let's talk a little bit briefly. Želio bih da sada onda ukratko govorimo o vašoj ulozi u sukobu. Vi ste na ovom sudu proglašeni krivim za zločine protiv čovječnosti, zar ne? Da. You've been convicted of murder or... Proglašeni ste krivim za ubistvo i istrebljenje otprilike 3000 ljudskih bića, zar ne? Ja nisam došao da svjedočim o svojoj ulozi nego šest strateških ciljeva. I to o dva. I zato bi zamolio vijeće da ne odgovaram na ova pitanja, nego samo da se susretimo na centralno pitanje da čega sam ovdje pozvan. I ne bih želio da me to u ovom procesu bude zloupotrebljeno ili bolje rečeno pogrešno tumačeno, jer se ja nalazim u žalbenom postupku. Sve što sam ja rekao i što sam uradio, to je kroz moju žalbu i moj proces prošao. Your Honor, I'm going pre- Optužba. Časni sude, ja sada prolazim nakratko kroz neka pitanja koja se odnose na vjerodostojnost iskaza ovog svjedoka. To su jednostavno činjenice koje želim da uđu u zapisnik. Sudac, nastavite. Ako je potrebno, mogu svjedok objasniti kakva je točno pravna situacija, ali u međuvremenu najbolje da nastavite s pitanjima. Optužba. Vi ste također osuđeni, proglašeni krivično odgovornim, za prisilno preseljenje više od 100.000 muslimana i Hrvata. Da li je to točno? Da, to jednostavno piše u presudi, u vašem predmetu, u paragrafu 1144. Ja sam osuđen za etničko čišćenje i za progon, a ne znam koji je broj. And... Since Mr. Burgon brought up... Budući da je gospodin Burgon govorio o vašoj ulozi. Spomenut ću još da je procjenjujući vašu odgovornost, raspravno vijeće o vašem predmetu zaključilo da je vaše učestvovanje na vašem položaju bilo od ključnog značaja za počinjenje zločina za koje ste vi optuženi. Da, gospodin Reživanović, obrana prigovor na ovo pitanje. Zato... Jer se ovdje analizira presuda iz jednog drugog predmeta, predmeta ovog svjedoka. Optužba. Ovo se direktno odnosi na vjerodostojnost svjedoka. Sudac, pitanje je direktno i vrlo jednostavno, na njega se može jednostavno odgovoriti. Ako svjedok zna detalje presude u svom predmetu. Pitanje je vrlo jednostavno. Pitanje je samo da li se on slaže sa činjenicom da je raspravno vijeće u njegovom predmetu zaključilo da je njegovo učestvovanje na njegovom položaju bilo od ključnog značaja za zločine koje su se teretili u optužnici. Pitanje nije da li on smatra da je to tako bilo ili ne, niti da li se on slaže s takvom odlukom raspravnog vijeća, nego samo da li raspravno vijeće zaista jest tako napisalo u presudi. Dakle, gospodine Krajišnik, koliko se vi sjećate, presude, prvostepene presude o vašem predmetu, da li se slažete s time da je raspravno vijeće zaključilo da je vaše učestvovanje bilo od ključnog značaja za zločine onako kako su formulirani bili u optužnici u vašem predmetu? Da li se vi slažete s tim nalazom? To je nešto sasvim drugo, pitanje se ne odnosi na to. Žalbe... Pretresno vijeće je donijelo odluku da sam bio jedna od ključnih ličnosti u udruženom zločinačkom poduhvatu koji je imao za cilj da protjera nesrpsko stanovništvo. Dobro, to je dovoljno. Izvolite, gospodine Nichols. Optužba, hvala. Moje zadnje pitanje o ovoj temi. Vi ste... u vašem suđenju svjedočili 40 dana. U paragrafu 888 presude, koji govori o vašoj vjerodostojnosti,
Raspravno vijeće zaključilo je da ste vi bili vrlo malo vjerodostojni. Da li je to točno? All right. I want to go now to the 16th assembly. Idemo sada na 16. sjednicu skupštine. As president of the assembly, you chaired that. Vi ste kao predsjednik skupštine tom sjednicom predsjedavali, zar ne? Da. And you chaired virtually, I think, all but... Vi ste predsjedavali, čini mi se, svim sjednicama skupštine osim možda jedne, zar ne? Mislim da je tačno. Ne, bilo je sjednica koje sam ja napustio, ali sam sigurno učestvovao u nekim sjednicama. Mislim, odgovor je bolje rečeno, na svim sjednicama sam bio prisutan, možda sam napustio neku sjednicu pa je neko nastavio, ali osim jedne sjednice, svim sjednicama sam ja bio prisutan. Ili djelimično ili potpuno. Could we have P25? Molim P25. To je 16. sjednica. Well, we're waiting for that to come up. I dok čekamo da se taj dokument pojavi, vi se sjećate da je na toj istoj sjednici formalno osnovana vojska koja će kasnije dobiti naziv Vojska Republike Srpske. Da. And Ratko Mladić was appointed. Ratko Mladić imenovan je za komandanta. Da. Okay. Now if we could go to the English. Molim sada na engleskom 13. stranu. It's the actually 13 in both, I believe. Mislim da je to strana broj 13 na oba jezika. And I don't know if anybody has the English up. Ne znam da li netko vidi i engleski, ja nemam engleski. Ako nekome treba. In any event, I just want to go over the way... No, u svakom slučaju. Htio bih prvo da prođemo kroz način na koji je Karadžić formulirao prvi strateški cilj. Mislim da je moj uvaženi kolega pročitao prvi dio, ja bih želio nastaviti. Prvi strateški cilj je razdvajanje država druge dvije nacionalne zajednice i onda je nastavio. Razdvajanje od onih koji su naši neprijatelji i koji su iskoristili svaku priliku, pogotovo u ovom vijeku, da nas napadnu. I koji će nastaviti sa time ukoliko ostanemo zajedno u ovoj državi. Pitanje vaše. I haven't gotten to my question yet. Nisam još došao do pitanja. Da li se vi sjećate da je Karadžić to na sjednici rekao? Ne sjećam se da je rekao, ali vjerujem da je ovako nekako diskutovao. Mislim, memorija me sad ne služi kako je tačno rekao. You can see it in... But you can see it in... To sada možete vidjeti na ekranu. And there, clearly, he is talking about... On ovdje očito govori o razdvajanju naroda. Ne govori o razdvajanju naroda. Ja mogu da objasnim zašto je ovakav ton i ovakav rječnik upotrijebio gospodin Karadžić. Ono što sam ja shvatao i što sam znao šta je namiravao. Okay, well, your answer then is no. Dobro, da vaš odgovor znači ne, ne radi se o razdvajanju naroda. Ne. Let's go quickly now to the 42nd assembly session.
Idemo sada na 42. sjednicu Skupštine, to je broj 3305/65, prva strana na engleskom, a 71. na BHS-u. I previously had a little difficulty getting this correct. Ranije nismo to uspjeli konkretno ubaciti u elektronski sud, nadam se da će se sada pojaviti. And this is excuse me. Sorry, and this is the 18th and 19th of July 19. Ovo je znači 18. i 19. jul 1994. Strana 71 na BHS-u. And it should be on a numbered page 1 in the English. A to bi trebalo biti na engleskom na strani koja nosi broj 1. The part I want you to focus on is as follows. Želio bih da se usredotočite na sljedeći dio. Sudac, gdje je to otprilike? Na strani? Pri vrhu ili pri sredini, gore, dolje? Optužba, to je pri dnu strane 71, pri vrhu strane 72 na BHS-u. A na engleskom je to srednji paragraf. Mislim da je na engleskom sada ispravno na ekranu. Ali za svjedoka trebamo preći na sljedeću stranu, 71, kao što sam rekao. I'll read it out while we're waiting, and if you need to read it. Ja ću to pročitati, a vi to možete ako treba i pročitati na ekranu. Tu dr. Karadžić kaže: mi znamo sigurno da od nečega moramo odustati. Tu nema nikakve sumnje. Ako želimo postići naš glavni strateški cilj, a to je da izbacimo neprijatelja iz kuće, Hrvate i Muslimane, da ne budemo u istoj državi sa njima. Napomena prevodioca, ovo je bio prevod engleskog jezika, nismo imali original. Optužba. Dakle, ovdje opet gospodin Karadžić govori o tome da se ne bude u istoj državi sa ljudima druge nacionalnosti. Da li je to točno? Ne, nije to tačno. Okay. Mislim, drugačije tumačenje treba biti. Da smo malo preobjasnili, onda bi ovo kasnije bilo logično. Prvo, mora bi da znam po kom osnovu je ovo diskutovano, koliko se ja sjećam, po jednom planu koji je predložen na Skupštinu. Da je dnevni red, da sam pogledao, onda vam rekao tačno o čemu je bilo riječ. All right. Dobro. A sada molim P02755. This is the official gazette of the... To je službeni list Republike Srpske od 26. novembra 1993. Publication on the decision on the strategic objective. To je znači odluka o strateškim ciljevima srpskog naroda u Bosni i Hercegovini. And let me just read in the preamble, which is under... Pročitat ću prvo preambulu, ono što stoji odmah ispod broja 386. Na sednici održanoj 12. maja 1992. Skupština Srpskog naroda u Bosni i Hercegovini donela je odluku. Mislim da ovo još nismo vidjeli u glavnom ispitivanju, dakle vrlo kratko. Ovdje se govori o upravo istim onim strateškim ciljevima koji su bili formulirani na sjednici od 12. maja u Banja Luci, zar ne? Ne, nije tačno. Ovo su različiti nego što je formulisao gospodin Karadžić i nego što je napisano u zapisniku, u zaključcima koje sam ja malo prepomenuo. All right. Well, let's look at the 16th Assembly session.
Dobro, da pogledamo onda sjednicu, 16. sjednicu, da vidimo o čemu se tamo govorilo. Now, Bosanska Krupa was one of the Bosanska Krupa bila je jedna od općina u autonomnoj regiji Krajina, zar ne? Ne, nije bila na početku radi toga što je ona dio njen je ušao u autonomnu regiju Krajina. Ne znam kad je ušao. Ne vjerujem da je to prije rata završeno. A možda jeste, samo je to na jedan poseban način, nije na onakav način okay. kako su druge opštine gdje je većinski srpski narod radili. It's a municipality west of Banja Luka. To je jedna općina zapadno od Banja Luke, zar ne? Pravo ste. Yes. And it's parts of Italy are along the Una River. Dijelom leži uz rijeku Unu, zar ne? S obe strane Une je ta opština. Right. Now, a man you know. Čovjek kojeg vi znate, Miroslav Vještica, bio je poslanik Skupštine Republike Srpske iz Bosanske Krupe. Tačno. He attended the 16th. On je prisustvovao 16. sjednici. Tačno. He spoke at that assembly. Govorio je na toj sjednici. And I see you remember but any... Vidim da se sjećate, no ipak hajde da pogledamo što je rekao gospodin Vještica. Again 16 to 7. To je znači opet 16. sjednica 525. Strana 25 na engleskom. A na BHS-u mislim da počinje na dnu 21. strane. Maybe on page 22 of the BCS. Možda na 22. Ali još uvijek na ekranu imam prethodnu sjednicu. Ili kasniju sjednicu. That's right, thank you. Now let me go through a little bit of what Mr. Vještica said. Da prođemo kroz nešto od onoga što je rekao gospodin Vještica. Želio bih sada pročitati, to moram to staviti u zapisnik. Gospodine predsjedniče, cijenjeni poslanici, članovi predsjedništva i dragi gosti. Ja ću vas ukratko sada informirati o situaciji u ratištu u srpskoj opštini Bosanska Krupa. I onda kaže da će probat biti kratak. I onda spominje šest strateških ciljeva koje je čuo toga dana 12. maja u Banja Luci. Ja u cijelosti prihvatam sve predložene strateške ciljeve uz napomenu da se operacionalizuju i odrede nosioci svih aktivnosti po svakom od tih ciljeva. Jer za mene nije dovoljno ovdje reći da je naša granica Sava, a dobiti informaciju u toku dana da je Bosanski Brod pao, da nemamo tamo više ni jednog Srbina itd. Zatim nešto niže dolje nastavlja. Šta smo uradili u srpskoj opštini Bosanska Krupa? Moram da vam kažem, da podsjetim prisutne.
U srpskoj opštini Bosanska Krupa ima samo 24% Srba. Nas ima 14.500, a muslimana ima 47.000. Što naš predsjednik kaže? Nama nije bilo do rata u srpskoj opštini Bosanska Krupa, ali smo na to bili prisiljeni. I zatim, nešto niže, on kaže: mi smo se godinu i po dana spremali za rat u srpskoj opštini Bosanska Krupa jer smo znali da će do tog rata doći i da do njega mora doći. I zatim nastavlja. Kad govori o tome šta se sada dešava na terenu u Bosanskoj Krupi. Mi smo došli, hvala Bogu, do naše granice. Jer smo je tako i mi zamislili i nacrtali. I vi dobro znate, narodni poslanici, da smo rekli mi da je naša granica desna obala rijeke Une. I da mora biti desna obala rijeke Une granica. Na kraju krajeva od Bihaća preko Bosanske Krupe do Bosanskog Novog. To je prirodna granica Srpske Republike BiH. To smo stalno tvrdili. I zbog toga smo došli do desne obale Une. Tu smo se zaustavili, tu smo se ukopali. Desnu obalu smo minirali. Željezni most smo minirali. Drveni smo digli uvis. A sad planiramo Bosansku otoku, ako Bog da, u roku od 2-3 dana i da miniramo most u Bosanskoj otoci prema Bosanskom Novom. To će sigurno biti urađeno, ja vam garantujem. Šta rade naši protivnici? Trenutno su svi u Cazinskoj krajini. Na desnoj obali rijeke Une nema više muslimana u srpskoj opštini Bosanska Krupa. Sve enklave koje su bile, Rapuša, Veliki Vrbovik, Ostrožnica, Babić, Muslimanska Jasenica i Zavir, mi smo evakuisali. Tako da nema ni jednog dok traju ratna dejstva. Hoće li se gdje imati vratiti? Ja mislim da neće. S obzirom na to, danas je predsjednik obradovao da je granica desna obala Une. I zatim na sljedećoj strani, na engleskom, govori razoružavanje. Koje vrši SDS u Bosanskom Novom i Sanskom mostu. I kaže, mislim da će muslimani i tamo biti razoruženi. Vi ste, kao sljedeći govornik koji je uzeo riječ nakon gospodina Vještice, to je strana 22 na BHS-u, 26 na engleskom, rekli hvala. I nakon toga pitate tko će sljedeći uzeti riječ. Gospodin Vještica vam je na toj sjednici rekao što se dešava u Bosanskoj Krupi, zar ne? Šta se desilo? Yes. He told you, perhaps you knew this at the time. On vam je kazao, a možda ste to tada i već znali, da je samo 24% stanovništva u toj regiji bilo srpsko. To je bilo ono što on vama rekao, je li tako? Da, rekao je 24% i vjerujem da je rekao i tada je saopštio. Yeah. And he told you what it... I on vam je rekao što se u njegovoj općini dogodilo s muslimanskim stanovništvom, je li tako? Pa ovo što ste pročitali, to je Vještica rekao. Predsjedavajući sudac, samo trenutak, gospodine Krajišnik. Izvolite, gospodine Živanović, obrana.
Ovo je pogrešno predstavljeno. On se obraćao skupštini, a ne svjedoku, sudac. Pa da, ali je svjedok bio uključen u to, on je predsjedao sjednicom. Izvolite, gospođo Favo. Obrana. To je doista krivi prikaz, jer gospodin Vještica je govorio samo o desnoj obali rijeke Une, a ne i o lijevoj obali. Tužitelj, ovo je potpuno neodgovarajući i neprihvatljivi prigovor. Ovo je potpuno neprihvatljivi prigovor. Sudac, da, slažem se sa vama. Izvolite, možete nastaviti sa svojim pitanjem. Tužitelj, hvala. He told you. On vam je rekao, kao i svima ostalima koji su bili prisutni, sudac, pa ne morate u to ulaziti. Kada ste na nekom sastanku, obraćate se predsjedavajućem, to je jasno. Tužitelj, hvala. On je rekao da prema njegovom shvaćanju, nakon što je gospodin Karadžić najavio strateške ciljeve, da muslimanima neće biti dopušteno da se vrate. To je ono što je on rekao, nije li tako? Ja vas molim, ako ste željeli istinu, trebali ste da ovdje predočite i njegov intervju koji je dao vama. Sve je to gospodin Vještica objasnio. Ja sam sve pročitao, sve mogu da interpretiram šta je mislio po tome i mogu reći šta sam ja mislio kad je on to pričao, šta on izlaže. Imate intervju dao tužilaštvu, oprostite, dao je tužilaštvu i sve je ovo objasnio gospodin Vještica. I dajte taj intervju i vidjet ćete sve što je rekao. That is not my question. To nije moje pitanje. Moje pitanje je sljedeće. Mi imamo ovdje napisano da je on rekao da prema njegovom shvaćanju muslimanima neće biti dopušteno da se vrate. To je ono što je on rekao na tom zasjedanju skupštine, ili tako? I objasnio je intervju vama šta je mislio po tim. Imate to u intervju vaše. Okay. U redu. Dakle, odgovor na moje pitanje je da. I nakon toga me upućujete na jedan drugi razgovor, ili tako? Pa mislim da je hendikepirano odgovor ako ga uzmete samo tako. Moj odgovor je tačno onako kako sam rekao. Madame Favo. Zdravići sudac, gospođo Favo, mislim da bi tužitelj morao precizirati kamo se to muslimani nisu trebali točno vratiti. I have no idea what the objection. Tužitelj, ja doista ne shvaćam što je sadržano ovim prigovorom. Sudac, pa niti ja, pretpostavljam da se želi reći da se ne navodi točno kamo se neće dopustiti muslimanima da se vrate. Ali mislim da možemo prijeći na vaše iduće pitanje, gospodine Nichols. Otherwise we're gonna go. Jer inače ćemo ući u argumentaciju što točno znači desna obala Une, da li se misli točno na samo taj dio Bosanske Krupe ili na druge i tako dalje. Molim vas, prijeđite na svoje iduće pitanje. Tužitelj, ja ću reći radi transkripta, mislim da je iz teksta potpuno jasno. Tu stoji da su muslimani evakuirani iz tih enklava u našoj općini i neće im biti dopušteno da se vrate. Sudac, odgovorio je na pitanje, idemo dalje. Molim vas, gospodine Burgon. Gospodin Burgon, hvala, gospodine predsjedavajući. Tužitelj, u redu. Ja bih sada ovo preostalo vrijeme što imamo iskoristio da porazgovaramo o događajima koji su slijedili ubrzo nakon zasjedanja, odnosno 16. sjednice skupštine. Now, if we could have... Zamolio bih da se predoči broj 32, 35 po 65 ter. This is from the first page in both languages. Riječ je o prvoj stranici u obje verzije. Ovo je dokument komande prve partizanske brigade od 12. juna 2006. godine. Oprostite, krivo. Od 14. maja 1992. Riječ je o jednom sastanku
koji se odigrao između pripadnika predsjedništava različitih srpskih općina na području Arka i vojnih zapovjednika. Vidimo dnevni red pod brojem 1, sagledavanje stanja u općinama po vojno-političkom planu, broj 3, poruke sa skupa iz Banja Luke sa sastanka Srpske krajine i vojske Srpske republike u Banjoj Luci od 12. maja 1992. Prisutni tom sastanku su zapovjednik 30. partizanske divizije pukovnik Stanislav Galić, komandant 6. partizanske brigade pukovnik Branko Basara, načelnik 30. divizije potpukovnik Stevan Koković i zapovjednik teritorijalne obrane iz Ključa, major Boško Lukić, predsjednik općine Ključ i tako dalje. Molim da sada prijeđemo na treću stranicu ovog dokumenta. It's page 3 in both languages. Stranica 3 na oba jezika. Predsjednik općine Mrkonjić grad Milan Malića iznosi zaključke sa sastanka održanog u Banjoj Luci. Kada su vas o tome pitali na vašem vlastitom suđenju, vi ste odgovorili na ovo pitanje, ali gospodin Malića je bio prisutan na 16. sjednici Skupštine, je li tako? Gospodin Malića je poslanik, vjerojatno da je bio na sjednici. Ujedno je poslanika i predsjednik vjerojatno opštine. And the strategic goals. Ako pogledamo vrh stranice, govori se o strateškim ciljevima formuliranima na sastanku u Banjoj Luci i tu se govori pod jedan razdvajanje država na tri nacionalne zajednice, drugi cilj koridor, odnosno krajina mora biti povezana sa Srbijom uz rijeku Savu, treće stvaranje koridora uz rijeku Drinu, tako da srpski narod kontrolira obje obale i lijevu i desnu obalu Drine i četiri uspostavljanje granice na rijeci Uni. Tih šest strateških ciljeva o kojima se govorilo dva dana ranije u Banjoj Luci, sada se o njima ponovno raspravlja na ovom sastanku, je li tako? Iz ovog papira se vidi da je rasprava vođena na tom sastanku. Right. Točno. Molim da prijeđemo na iduću stranicu. Dno stranice 3 na engleskom jeziku, a dno stranice 4 na BHS-u. Na kraju sastanka pukovnik Galić predlaže se sprovedu zaključci sa sastanka u Banjoj Luci i da te zaključke treba dostaviti zapovjednicima jedinica i općina, a ti zaključci su onda jednoglasno prihvaćeni. Dakle, ti strateški ciljevi su nakon toga, dva dana kasnije, dostavljeni vojnim zapovjednicima na terenu. Je li to točno? Nije tačno. Ovo je jedina rasprava koju sam ja u svojoj dokumentaciji vidio da je raspravljano poslije tog sastanka. Ja sam svu dokumentaciju pregledao. Kad sam ja bio u Beogradu, ja sam taj dan bio u Beogradu.
This document, I'm not talking about other documents. Ja ne govorim o drugim dokumentima, nego govorim o tome da je iz ovoga jasno da će ciljevi biti prosljeđeni vojnim vođama. Je li tako? Dakle, vojni zapovjednici su obavješteni o strateškim ciljevima. Je li tako? Tako. Ovo je jedan lokalni sastanak na kome je poslanik informisao skup šta je bilo na skupštini i to je bio cilj što nije bilo usamljena pojava. Ali nije to bio cilj da se informiše, da se prođe informacija kroz Republiku Srpsku o ciljevima. U redu. I u ovom dokumentu, kao niti u drugim dokumentima koje ćemo pogledati, ne spominje se ništa o tome da je gospodin Maliđa, koji je bio prisutan na zasjedanju skupštine, da bi on bilo što vojnim vođama i lokalnim SDS vođama govorio o tome da tu riječ samo o isključivo političkim ciljevima koji su povezani sa Kutiljerovim sporazumom. Zapravo ovdje se glasa o primjeni tih ciljeva, nije li tako? Ne, gospodine tužijače. 9. juna je nalog dat da se javnost obavijesti o strateškim ciljevima i mapi Srpske republike Bosne i Hercegovine i međunarodna zajednica. Znači, dat je nalog da se oni pošalju u javnost. Kao politički je se daje i međunarodna zajednica. Evo, daću vam taj zapisnik pa da vidite. 9. juni, to je samo malo kasnije. Yeah, what? Right. Yeah. Why would that be done on the... Ali zašto se to radilo 9. juna ako je cijelo zasjedanje skupštine bilo otvoreno za javnost i o njemu su izvještavali mediji? Evo šta je moj zaključak. 9. juna je donesena odluka da se napravi uputstvo za primjenu Ženevske konvencije. I to je uradio i Mladić i Karadžić i ministar odbrane. I rečeno je, evo, dajte obavijestite javnost šta mi želimo da na pregovorima dobijemo. Pošaljite strateške ciljeve u javnost, mapu i međunarodnu zajednicu poznajte. Eto, to imate u zapisniku, ja vam mogu dati, a možete i naći. Imam vremena za još jedno pitanje u vezi s ovim dokumentom. Treći strateški cilj, kako je objavljeno i kako se o tome u principu raspravljalo, želio bih vidjeti točnu formulaciju. Uspostavljanje koridora u dolini rijeke Drine i uklanjanje Drine kao granice između srpskih država. To je ono što stoji u službenom listu. Ako sam vas točno shvatio, vi ste objasnili da je treći strateški cilj bio postojao zato da bi se olakšalo prelaženje granice, odnosno da ta granica bude propusnija i da građani mogu granicu prelaziti samo uz upotrebu osobne iskaznice. Jesam li vas točno shvatio? Tako vi tumačite treći strateški cilj. Treći strateški cilj sadrži dva zahtjeva naša na pregovorima. Jedno je da nam dozvole specijalne veze, da ne mora imati pasoš preko Drine, i drugi, da razmjenom teritorija možemo dobiti koridor gdje bi bile povezane naše teritorije. I da u tom dijelu ostanu enklave muslimanske. E, to je bio strateški cilj. Okay. Okay. U redu. Posljednje pitanje za danas. Dakle, Milan Malića, koji je bio prisutan na 16. sjednici skupštine,
Potpuno je to krivo shvatio kada je govorio o tome dva dana kasnije što je treći strateški cilj, odnosno stvaranje koridora u dolini rijeke Drine kako bi srpski narod kontrolirao obje obale rijeke Drine. Je li tako? Svaki čovjek koji interpretira neku stvar, on je interpretira kako mu u tom momentu odgovara. Ja ne bih rekao da je on to namjerno, nego je to radio da bi shodno ambijent u kome se nalazio. Ali nije interpretirao onako kako smo mi željeli strateškim ciljem da ostvarimo. We need to stop there for today. Predsjedavajući, sudac, ovdje se moramo zaustaviti. Sutra nastavljamo u 9 izjutra. Hvala. All right. Molim da svi ustanu.